I za kraj vodimo vas na jedno neobičajno automobilsko natjecanje održano prije 20 godina u Zagrebu. Prvi put se netko ovako vozi u našoj zemlji. Mislimo na službenom sportskom natjecanju. I već prvi pokušaj pokazuje zanimljivost autokrosa. Tisuće Zagrepčana u maglovitom jutru došlo je da vidi što sve automobili mogu podnijeti, a da se ne raspadnu ili da ipak ostanu neupotrebljivi uz stazu. Pokazalo se da Fićo, jasno prilagođen, najbolje može podnijeti ovakvu vožnju. Jer na prve dvije pozicije su Jovo Berić i Željko Herceg, obojica iz zagrebačkog Dinama, baš s tim vozilima. A Damir Štimac morao se zadovoljiti trećim mjestom s Fiatom 850. 10.000 dinara bila je nagrada pobjedniku, ali to će vjerojatno jedva biti dovoljno za popravak vozila poslije ovakve vožnje po brdima i dolinama.